Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U Hrvatskoj je do sada stiglo gotovo 6000 izbjeglica. Oni od srijede ujutro pristižu autobusima iz Srbije nakon što su mađarske vlasti zatvorile granicu. Migranti granicu prelaze na područjima policijskih postaja Tovarnik i Ilok te graničnog prijelaza Batina. Dio njih nalazi se na željezničkom kolodvoru u Tovarniku, odakle će se dalje organizirano vlakom i autobusima upućivati u prihvatne centre. Prioritet imaju ranjive skupine, prvenstveno žene i djeca. Ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić izjavio je u Tovarniku kako hrvatska policija ima potpunu kontrolu nad hrvatskom granicom, ali ukoliko migranti nastave pristizati u većem broju, Hrvatska će morati razmisliti o posve drugačijem pristupu. Do sad policija prema nikome nije primijenila silu. Članovi Županijskog stožera za zaštitu i spašavanje sastali su se tijekom prijepodneva kako bi razmotrili situaciju i dogovorili plan eventualnog prihvata i smještaja izbjeglica s istoka. Prema informacijama načelnika policijske uprave Brodsko-posavske Ante Zovaka, nekoliko policijskih timova s našeg područja još jučer otišlo je u pomoć kolegama u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Neočekivani val izbjeglica tamo se registrira i šalje u prihvatne centre u Hrvatskoj. Za sada nema najava da će izbjeglice biti smještene na području Brodsko-posavske županije. Ipak na radnom sastanku dogovorene su akcije ukoliko bi izbjeglički val zahvatio i naše područje. U pripravnost su stavljeni timovi hitne medicinske pomoći, Županijski zavod za javno zdravstvo spreman je za provođenje mjera dezinsekcije i deratizacije eventualnih prihvatnih centara, dok su se na raspolaganje stavile i druge službe, od centra 112, vatrogasaca te Crvenog križa. Na našem području nismo zabilježili još izbjeglice. Ukoliko neko obiđe ili mimoiđe sve ove tamo policijske punkteve koji su postavljeni na području Vukovarsko-srijemske, mi ćemo ga ovdje obraditi kao i oni što tamo obrađuju, i budući da nije bilo ni govora o objektima smještaja i sve skupa, ukoliko bude potrebe, mi imamo prostorije za smještaj, odnosno za zadržavanje. To nisu uhićenici, dakle oni ne bi trebali ići u te prostorije. Ukoliko bude potrebe, mi bi onda te osobe, dok ih ne obradimo, dok se ono ne napravimo što moramo napraviti i dok ih ne transportiramo prema mjestima koja su već unaprijed određena za njihov smještaj, smjestili u našu sportsku dvoranu u policijskoj upravi. Potrebno je da ljude koje ste odredili da će biti u nekom bližem kontaktu, da se provjeri njihov cjepni status. I to kada je riječ o ospicama i kada je riječ o hepatitisu B. Hepatitis B se prenosi, dakle, putem krvi. Ja ne znam šta će biti, možemo očekivati možda ništa, ali za svaki slučaj bitno je da se provjeri njihov cijepni status. Kada je riječ o ospicama, to je jedna od bolesti na koju smo upozoreni u ovom samom dopisu. Da su Hrvati uvijek spremni pomoći, već su puno puta pokazali, pa tako i ovih dana kada je velika pomoć potrebna izbjeglicama iz Sirije. Hrvatski Crveni križ u ovoj kriznoj situaciji organizirao je timove koji će pomagati izbjeglicama u podjeli hrane i higijene, popisu ljudi koji dolaze te pružiti prvu pomoć. Timovi Crvenog križa educirani su za krizne situacije, djelatnici i volonteri u Tovarniku će boraviti po 2 do 3 dana u smjenama. Iz Slavonskog Broda jutros je otišlo 10 članova interventnog tima. Danas su iz gradskog društva članovi odnijeli samo opremu koja im je potrebna za intervencije. Građani svakako mogu pomoći, zapravo prikuplja najvažnije ljudima trenutno hrana i to hrana u kojoj nema svinjetine, to znamo da dolaze ljudi koji su muslimanske vjeroispovijesti, koji ne jedu svinjetinu. Važna su sredstva za higijenu, normalno novac uvijek dobro dođe da se kupi ljudima ciljano ono što je potrebno. Mislim trenutno da odjeća ne treba, ako bude trebalo mi ćemo izvijestiti naše građane. Policija je tijekom prethodnog vikenda zajedno s turističkim inspektorom u cilju osiguranja povoljnog stanja sigurnosti povodom početka školske godine provela pojačane preventivno represivne aktivnosti na području gradova Slavonski Brod i Nova Gradiška. Posebna pozornost bila je usmjerena na nedozvoljeno točenje i distribuciju alkohola i drugih sredstava ovisnosti u i ispred ugostiteljskih i trgovačkih objekata, okupljalištima mladih u zonama parkova, igrališta, odgojno-obrazovnih i domskih ustanova i drugih javnih prostora na kojima su ranije evidentirana delikventna ponašanja. Tijekom provođenja ove akcije, ovaj vikend utvrđeno je 20 prekršaja protiv javnog reda i mira,
među kojima pijančevanje na javnim mjestima 15 prekršaja, tučnjava u alkoholiziranom stanju 2 prekršaja, točenje alkohola pijanoj osobi 1 prekršaj, vrijeđanje policijskih službenika 2 prekršaja. Zatim tu su 3 prekršaja zakona ugostiteljskoj djelatnosti, kao davanje alkohola pijanoj ili maloljetnoj osobi, 1 prekršaj iz zakona o suzbijanju zlouporabe droga i 3 prekršaja iz obiteljskog zakona koji se odnose na nedozvoljene noćne izlaske osoba mlađi od 16 godina. Ovog vikenda nastavlja se natjecanje u jedinstvenoj košarkaškoj ligi Slavonije i Baranje za juniore, igrače rođene 1998. godine i mlađe. Odmah na početku Slavonski Brod 1946 igra iznimno važnu utakmicu protiv vrijednosnica Osijek, koja vrlo lako može odlučiti o prvom mjestu i odlasku na poluzavršnicu državnog prvenstva. Brođani, kao i Osječani, imaju samo jedan poraz, te su upravo na jugu 2 igrači trenera Rimca od mladih Brokera doživjeli jedini poraz ove sezone. U igračkom kadru je samo jedna promjena. Umjesto Tina Šebalja, koji je otišao u Cibonu, nakon nekoliko mjeseci u klub se ponovno vratio Egon Ruhek, koji će ove subote na Vijušu protiv vrijednosnica Osijek igrati svoju prvu službenu utakmicu nakon višemjesečne stanke. Evo ga, odradili smo taj bazični dio. Bili smo vani teretana, sad smo zadnji tjedan i pol dana već se malo dotakli nekih stvari što se tiče same igre, taktike i tehnike ovoga. Evo, subotu 12 sati počinje taj drugi dio juniorske lige, dolazi nam vrijednosnice Osijek, imamo poraz od njih tamo i mi oni imamo po poraz, tako da ova utakmica odlučuje, mogu već sad reći o prvom mjestu i samom odlasku na poluzavršnicu. Dana prevladavat će pretežno sunčano i vruće vrijeme. Puhat će slab do umjeren jugozapadni i južni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 30 do 35 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.